Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ovo je video zapis namijenjen učenicima petih razreda. I drugi je dio video lekcija o glagolskim vremenima, u kojima ćemo naučiti razlikovati glagolska vremena za izricanje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, a danas ćemo naučiti prepoznati glagolski pridjev radni i pomoćne glagole u rečenici, te pravilno pisati glagole u perfektu. Za rad su vam potrebni olovka i papir. U nekim dijelovima video zapisa zamolit ću vas da odgovorite na pitanja ili riješite određene zadatke. U tim dijelovima bilo bi dobro da zaustavite video zapis i svoje odgovore zapišete. Zamolit ću vas da ponovno promotrite strip koji smo proučavali u prošlom video zapisu o prezentu. Prepričajte prikazane događaje kao da su se dogodili u prošlosti. Što se dogodilo? Tko je bježao? Tko je vikao? Gdje su bile životinje? Zašto je dječak bio tužan? Što je pokušavala djevojčica? Na osnovi prizora i stripa mogli bismo napisati sljedeće rečenice. Djevojčica je pobjegla od dječaka, a možda je bježala i od dinosaura. Djevojčica i dječak lutali su džunglom. Mnoge životinje začuđeno su ih promatrale. Djevojčica je pokušavala objasniti dječaku odakle je došla i kamo je bježala. Dječak je bio tužan jer u ništa nije razumio. Je li to bio samo san? Proučite rečenice koje ste zapisali, te proučite ove rečenice. U rečenicama pronađite glagole. Kada se odvija radnja u ovim rečenicama? U rečenici djevojčica je pobjegla od dječaka, a možda je bježala i od dinosaura, imamo glagole je pobjegla i je bježala. Radnja se odvija nekad prije trenutka govorenja. Djevojčica i dječak lutali su džunglom. Glagoli su lutali su i radnja se odvija također prije trenutka govorenja. Mnoge divlje životinje začuđeno su ih promatrale. Glagoli su promatrale. Djevojčica je pokušavala objasniti dječaku odakle je došla i kamo je bježala. Glagoli su je pokušavala, je došla, je bježala. Dječak je bio tužan jer ju ništa nije razumio. Glagoli su je bio i nije razumio. Je li to bio samo san? U ovoj su rečenici glagoli je bio. Sve su rečenice izrečene u nekom prošlom glagolskom vremenu. To se prošlo glagolsko vrijeme zove perfekt. Perfekt je glagolsko vrijeme za izricanje prošlih radnji. U rečenici dinosaur je vikao ili je to možda bila djevojčica. Imamo glagole je vikao i je bila. Kada je vikao? Radnja se odvija prije trenutka govorenja. Perfekt je složeno glagolsko vrijeme koje izriče radnju koja se dogodila u prošlosti. Zašto kažemo da je perfekt složeno glagolsko vrijeme? Za razliku od prezenta, koje je jednostavno glagolsko vrijeme jer se tvori od osnove i nastavaka i ima samo jednu riječ, perfekt se sastoji od dviju riječi. Promotrimo kako tvorimo perfekt. Imamo glagole je vikao, je je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti. Dok je vikao, glagolski pridjev radnje. Kako glasi perfekt u jednini? Prvo lice vikao sam, drugo lice vikao si, treće lice vikao je. U množini, prvo lice vikali smo, drugo lice vikali ste i treće lice vikali su.
Dinosaur je vikao. Djevojčica je vikala. Dijete je vikalo. Dinosauri su vikali. Djevojčice su vikale. Djeca su vikala. Glagolski pridjev radni ima oblike za sva tri roda u jednini i množini, a najlakše ćete ga prepoznati po njegovim nastavcima ola, lo, li, le, la. Promotrimo sljedeću rečenicu. Dječak nije razumio djevojčicu. Ova rečenica napisana je u mječnom obliku. U prošlom smo video zapisu govorili kako je vrlo važno poznavati oblike prezenta pomoćnih glagola biti i htjeti. U mječnom obliku perfekta pojavljuje se pomoćni glagol biti u svom mječnom obliku. Dakle, mječni oblik perfekta tvorimo tako da glagolskome pridjevu radnom dodamo mječni oblik prezenta pomoćnog glagola biti. Jesu li i dječak i djevojčica sanjali susret s dinosaurom i divljim životinjama? Je li to bio samo san? Ovo su rečenice u upitnom obliku perfekta. Jesu je glagol biti u prezentu i to u svom naglašenom obliku. I imamo sanjali. Jesu sanjali. No još nešto je u ovoj rečenici ono što tvori upitnu rečenicu, a to je upitna čestica li. U rečenici je li to bio samo san, opet imamo glagol biti u prezentu, upitnu česticu li i glagolski pridjev radni. Kako glasi perfekt pomoćnih glagola biti i htjeti? Imamo sam bio i sam htio. Sam je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti, a bio i htio su glagolski pridjevi radni od glagola biti i htjeti. Pomoćni glagoli biti i htjeti u perfektu glase bio sam, bio si, bio je, bili smo, bili ste, bili su. Glagol htjeti, htio sam, htio si, htio je, htjeli smo, htjeli ste, htjeli su. Proučimo rečenicu, djevojčica je hodala džunglom i gledala životinje. Koliko je perfekta u ovoj rečenici? Imamo je hodala i imamo glagolski pridjev radni gledala. Jesu li oba oblika perfekti? Može li glagolski pridjev radni stajati sam i biti perfekt? Glagolski pridjev radni koji se nađe iza nekog glagola u perfektu, uz kojeg stoji nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti, nazivamo krnjim perfektom. Krnji perfekt zato što uz njega ne stoji pomoćni glagol biti u prezentu. No u ovom slučaju ni ne treba. Nema potrebe da još jednom ponavljamo je. Proučimo sljedeće rečenice. Da li je to bio samo san? Ovo je čest početak rečenice. No je li on pravilno napisan? Nije. Ova bi rečenica pravilno glasila je li to bio samo san? Da li su ih životinje napale? Ovo bi rečenica pravilno glasila, jesu li ih životinje napale? Dječak je bio zaljubljen. Često se dogodi da glagolski pridjev radni pogrešno zapišemo. Dječak je bio zaljubljen. Htio sam ti reći. Htio sam ti reći. Opet pogreška u pisanju glagolskoga pridjeva radnog. Što je dječak radio u džungli? Što je dječak radio u džungli?
Oni nisu htjeli potrčati. Ovdje je niječni prezent pomoćnog glagola biti pogrešno napisan razdvojeno. Jesu li se uspjeli sporazumjeti? Ovdje je pogrešno napisan naglašeni oblik pomoćnog glagola biti. Jesu li se uspjeli sporazumjeti? Proučimo sljedeće rečenice i odredimo je li glagol u rečenici u perfektu. Mi igramo najbolje. U ovoj rečenici glagol igramo u prezentu, nije u perfektu. Hoću li igrati rukomet? Glagolski oblik hoću igrati je u budućem vremenu. Ti danas prvi put igraš za našu ekipu. Glagol igraš je u prezentu. Gledali smo prekrasan zalazak sunca. Kada smo gledali? Nekad u prošlosti. Gledali smo, glagol je u perfektu. Nestrpljivo smo čekali izlet brodom. Smo čekali. Glagoli su u perfektu. Zajedno smo uspjeli pobijediti. Smo uspjeli, glagoli su u perfektu. Jesu li svi ušli u zgradu? Jesu ušli, glagoli su u perfektu. Dopunite sljedeće rečenice glagolima u perfektu. Jučer, ići prvo lice jednine na izlet i jako veseliti se prvo lice jednine. Nestrpljivo čekati prvo lice množine na autobusnoj stanici. Uvijek vikendom posjećivati treće lice množine, baku i djeda. Te bi rečenice glasile ovako. Jučer sam išla na izlet i jako sam se veselila. Nestrpljivo smo čekali na autobusnoj stanici. Uvijek su vikendom posjećivali baku i djeda. Ponovimo. Perfektom izričemo prošle radnje. Djevojčica i dječak lutali su džunglom. Lutali su. Sastoji se od dvije riječi i zato je to složen glagolski oblik. Lutali je glagolski pridjev radni, a su je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti. Bili su tužni, nisu se međusobno razumjeli i razgovarali. Bili su je perfekt pomoćnog glagola biti. Nisu se razumjeli je niječni perfekt, a razgovarali je krnji perfekt. I na kraju jedan zadatak za vas. Pokušajte napisati nekoliko rečenica od 5 do 10 u kojima ćete iznijeti svoje mišljenje o tomu što je prethodilo događajima iz ovog stripa. Koristite glagole u perfektu. Napišite barem jednu niječnu i jednu upitnu rečenicu u perfektu. Možete svoje viđenje događaja izraziti i stripom. Nacrtajte ga ili izradite u nekom digitalnom alatu. Kada završite s pisanjem, provjerite jeste li dobro izvršili svoj zadatak tako da odgovorite s da ili ne na sljedeće tvrdnje. Istio iznijela sam svoje viđenje događaja koji su prethodili stripu, napisala sam 5 do 10 rečenica, sve su rečenice u perfektu, pazio ili pazila sam na pravilno pisanje glagolskog pridjeva radnoga, napisala sam barem jednu upitnu rečenicu u perfektu i napisao ili napisala sam barem jednu niječnu rečenicu u perfektu. Vjerujem da ste uspješno izvršili svoj zadatak. Hvala vam na pažnji i doviđenja.